sam Vitar Drinković i evo drugi put izlažem u Koprivnici i u ateljevima Koprivnica. Izlažem tri rada koja su nastala u protekle dvije godine kao nekakva prilagodba na lokalne i globalne promjene koje su nas zadesile. Kako su moji radovi do tada bili većinom nekakve interaktivne instalacije koje su ljudi mogli koristiti, bile su dosta taktilne. Ove nove okolnosti, znači korona, nema dodira i svega, su me navali da nekak razmišljam o budućim smjerovima razvoja svoje umjetničke prakse. I kako je bio dosta natječaj od Ministarstva kulture za digitalne prilagodbe i općenito me taj nekakav 3D industrija, igrice, virtualni svijet, sve dosta zanimalo i bilo mi je zanimljivo možda kako bi, ono, nekakav miks između stvarnosti i to virtualnosti. Pa tako da sam se bacio u to i zapravo ovi radovi su nekakvih produkti tog istraživanja i recimo te prilagodbe u to vrijeme. Prvi rad koji je nastao se zove Zoom i on je interaktivna instalacija, ali uz minimalno dodira i zapravo nekako, recimo, utjelovlje sve nekakve strahove koji su bili dominantni u tom periodu. Sastoji se od stolice koja na sebi ima par uređaja i subwoofer zvučnik ispod. I jedna konstrukcija koja podsjeća malo na dišni sustav čovjeka, a sastoji se od 3D printanih dijelova i dvije vrećice iz dućana u kojima je sitniš. I u biti unutra postoji Arduino elektromotor i elektromotor usisava i sisava konstantno u ritmu disanja, recimo, zrak iz tih vrećica sa sitnišem i ispuhuje ih na lice osobe koja sjedi na toj stolici ispred. Znači, te vrećice iz dućana sa snišem nekako audiraju na nekakvu ekonomsku neizvjesnost, preživljavanje. Općenito to disanje na osobu, strah od daha i svega skupa što je vezano uz koronu. I ta, na otvoru iz kojeg izlazi zrak na instalaciji Zoom je stavljen jedan mali mikrofon koji je spojen na sve tu elektroniku i subwoofer zvučnik na stolici. Taj strujenje zraka stvara onakve vibracije koje podsjećaju na potres, jer je potres isto desio i Zagreb i druge dijelove Hrvatske. I moja osobni atelje pa sam se morao preseliti, što je isto jedan dio nekakve prilagodbe na tu cijelu situaciju. Drugi rad koji je nastao je 3D simulacija jednog koncepta koji se zove Nemir, gdje sam nastao što realističnije prikazati u 3D-u, u virtualnom svijetu, tu instalaciju koja bi inače bila vrlo skupa za napraviti i nemam uvjete nekakve da je isproduciram. A zapravo ilustrira nekakvu nemogućnost odmora, to jest odmaka od problema. Čak da, znači, i kad se trebamo odmarati, zapravo nastavljamo raditi, razmišljati, rješavati, jer nas mozak je tako ustrojen da nas drži u tom stanju preživljavanja dok god nije riješen problem. A inače, sama instalacija se sastoji od jedne metalne konstrukcije koja ima vatrostalno staklo na površini i jednu stolicu za sunčanje, za plažu. Kad bi se osoba popela na tu konstrukciju i sjela u tu stolicu za sunčanje, ispod konstrukcije postoje brener i ispod tog vatrostalnog stakla i u biti uključilo bi se vatra i sve bi gorilo od ispod dok bi se osoba trebala kao pokušati opustiti na toj ležalci. I treći, zadnji rad se zove Emoticoin, on je nastao nekak isto u tom periodu kako sam malo kao hobistički istraživao kripto sustav, NFT-eve i sve te stvari. Nekak sam primijetio da u trgovanju sa kriptovalutama i općenito u trgovanju s dionicama i sa svim jako utječu emocije, to jest manipulacija, recimo emocija nekakvog prosječnog ulagača ili trgovca na to kretanje cijena. I onda sam mi bilo zanimljivo da li bi mogao emocije ljudi direktno translatirati kao da je svaka pozitivna emocija prodaja, a svaka negativna kupnja, te nekakve imaginarne valute koja se zove Emoticoin, koja je kao su te ljudsko raspoloženje kroz vrijeme. I taj rad zapravo skenira prostor i putem umjetne inteligencije se raspoznaju lica ljudi u prostoru i njihovi po izrazima lica kakvog su raspoloženja u tom trenutku. I gradi se jedna statistika i grafikon koji je vrlo sličan grafikonu koji inače u jednom programu koji se zove TradingView, koji služi za analizu i trgovinu dionicama, valutama itd. I eto, ta tri rada nekak čine ko, možda jednu cjelinu koja je nekakva moja tranzicija u ovom periodu, to jest prilagodba na nove okolnosti. I to je bilo to.